Zanimljivim predavanjima i debatama mladi Splićani obilježili su Europski tjedan mladih. A da mladi imaju puno toga za reći, pokazalo se i u održanoj debati na temu demokracije koja je održana na Šperunu u organizaciji Infozone. Ipak, statistike pokazuju kako većina mladih politiku doživljava jako negativno, a pokazatelj toga je i njihova uključenost u nju, pa i izlazak na izbore. Rekla bih da su mladi nedovoljno upoznati sa političkim životom pa i u Splitu, a pogotovo na razini cijele Hrvatske. Vidimo to po ovim izborima parlamentarnima za sabor, Hrvatski sabor. Prema njima statistike pokazuju da su izlaznosti mladih pogotovo jako niske, zato bi povezale tu nisku upoznatost i jednostavno povezivanje sa politikom jako, jako nisko među mladima. Europski tjedan mladih obilježava se svake dvije godine, a ovakvi događaji simultano se odvijaju u svim državama članicama Europske unije. Preporučljivo je da se organizira ovakvi događaj kako bi se mladima što više približila politika, pogotovo ona za mlade, kako bi im se dalo malo više znanja o toj temi i potaknilo zapravo na građansku participaciju, participaciju u politici i potaknulo na ove predstojeće europske parlamentarne izbore. U sklopu ovogodišnjeg Europskog tjedna mladih u čak 37 država održat će se 1700 aktivnosti koje podižu razinu osviještenosti o uključivanju mladih u donošenje odluka, potiču dijalog između mladih i tvoraca politike te pokazuju talente i projekte mladih Europljana. Pa dobro, evo sad aktualni izbori, vidimo da je zapravo porast izlaznosti, nekako se predviđa čak da je bilo i porast izlaznosti mladih, tako da očito trendovi se mijenjaju, mladi su sve osvješteniji, definitivno ima ogroman prostor za napredak, za dodatan rad na educiranju, angažiranju, motiviranju mladih da se uključi zapravo u društveni život, pa tako i ovaj politički život. Ove godine Splićani su se priključili proslavi i to kroz debatu u kojoj su sudjelovali mladi studenti iz Splitske debatne unije. Upravo oni raspravljali su o tome zašto se mladi ljudi ne uključe više u demokratske procese. Mnogo razloga. Imam recimo politike koje su ostale u nekom starijem vremenu, nedovoljno se govori o problema koji tište mlade. Politika se i dalje dosta fokusira na starije populacije jer su oni čine većinu glasačkog tijela, a i nedovoljna edukacija među mladima, nedovoljna zainteresiranost kao posljedica toga. Po meni možda bismo trebali pričati o uvođenju nekakvih programa u školama koji će od najmlađih dana ljude zainteresirati za politiku, ne nužno za politiku kao politiku, nego i za debatu, za nekako razvijanje kritičkog mišljenja, a kao nuspojava toga bi onda došlo bavljanje politikom. A i mladim ljudima je jasno, prava demokracija se može ostvariti tek ako građani shvate da je nužno izaći na izbore. Svi govorimo kako je problem da mladi ne glasaju dovoljno, da nije dovoljan broj mladih na izborima, a mladi koji sam ja dio su budućnosti ove države i Europske unije i čitavog svijeta. Tako da smatramo da je to jako bitno da oni sve više i više sudjeluju u ovim demokratskim procesima. Pa moglo bi se reći da su manje zainteresirani, ali ja smatram da to iz godine u godinu je situacija sve bolja i bolja i da će biti sve bolja i bolja. Mladi uviđaju njihovu važnost u ovome društvu, u politici, kao što sam rekao, može će samo bolje i bolje. Sudionici ovog događanja na štandu su se mogli informirati o programima Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti, kao i o Eurodeskovoj bazi prilika i Eurodesk mreži, ali i u svim drugim mogućnostima koje Europska unija nudi mladima. Za sve one koje zanima kako mladi ljudi doživljavaju politiku, otvorena je pozivnica za večeras, kad vas na prostoru Šperuna očekuje debata učenika Prirodoslovne škole Split te prve gimnazije i to na temu mladih glasača, onih od 16 godina.